Znam da zoveš, al se bojim. Hoću li potonuti? Ti si taj na kojoj idem. Uvjeri, ja ću hodati. Ime tvoje zazvat ću i gledat gore iznad svih. Dubine čuva tvoja milost i moćna ti desnica. Kad krene strah i dođe slabost, ti ostaćeš moja pobjeda. Duša sveti, napoj srca povjerenjem, gdje god zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru visine, znam da spasitelj je ovdje. Duša sveti, napoj srce povjerenjem, gdje ko zoveš daj da krenem, po morima da hodam. Ti me vodi gdje su najveće dubine, diži vjeru visine, znam da spasitelj je. Thank you.
Hvaljen Isus i Marija, dragi slušateljice i slušatelji. Pratite emisiju Da radost vaša bude potpuna. U ovom ciklusu emisija govorimo o malom tečaju radosnog kršćanstva, a to je Kursilja. Moje ime je Petra Čurlin. Uskoro ću predstaviti moje današnje dvije gošće, a naša će današnja tema biti posebno Kursiljo za radničku mladež, takozvani 25+, jer naravno svaka dobna skupina, svaka skupina ljudi s obzirom na svoju životnu situaciju ima i drugačije duhovne potrebe, drugačiji put s Gospodinom i tu je Kursiljo kako bi svakome omogućio da radosno živi svoju vjeru, da radosno korača prema Gospodinu. Kao što smo čuli u prethodnim emisijama, Kursiljo je nastao prije dosta godina. Evo, u Hrvatskoj će uskoro biti 50. obljetnica postojanja Kursilja, a za to se Gospodin poslužio između ostalog jednim divnim čovjekom kojeg mnogi od vas poznaju, a to je velečasni Andrija Vrane. Puno pozdravljamo njega i sve suradnike Kursilja, kao i sve one među vama, dragi slušatelji i slušateljice, koji su tijekom proteklih 50 godina imali priliku iskusiti Gospodina upravo u Kursilju, u malom tečaju radosnog kršćanstva. Također puno pozdravljamo one među vama koji se možda upravo prvi put susreću s Kursiljom i osjećaju da je Gospodin poziva i baš se Kursilja nekako izdvaja među tim poticajima kao put kojim bi željeli krenuti. Ako pripadate u skupinu radničke mladeži, odnosno imate više od 25 godina, možda će upravo večeras biti prilika da doznate nešto posebno za vas. Danas mi se u studiju Radio Marije pridružuju dvije suradnice Kursilja, animatorice. To su Zrinka Radoš. Zrinka, dobrodošla na Radio Mariju. Hvala, evo, drago mi da sam večeras ovdje. I također Antonija Miloš. Antonija, lijepi pozdrav. Pozdrav, drago mi je što sam ovdje. Pozdrav svim slušateljima. Hvala što ste se odazvale i veselimo se uz vas doznati nešto više o tome što Kursiljo nudi za radničku mladež. Evo, to će biti naša današnja posebna tema jer, kao što smo rekli, s obzirom na svoju životnu situaciju, svoj poziv i naravno životne okolnosti u bilo kojem trenutku života, svaka skupina ljudi ima svoje duhovne potrebe. Što biste vas dvije rekle, što je to što odlikuje radničku mladež, tako ih zovemo, odnosno evo, iznad 25 godina? Znamo da postoje mnogi sadržaji u crkvi za mlade. Sada je bio i svjetski susret mladih, ima tu mnogo kampova, mnogo programa. Međutim, kada se dođe u one godine, kada se donose velike odluke, kada se možda i otkriva vlastiti poziv pa se kreće tim putem, čovjeku je potrebno nešto drugačije. Što dakle Kursiljo nudi takvim osobama? Pa evo, ja bih rekla da je to zaista jedna posebna skupina mladih ljudi, da su problemi kompleksni s godinama, da mi evo dođemo, ostvarimo zrelost recimo na područjima obrazovanja, zaposlimo se, osamostalimo se, ali zapravo da je ta jedna potreba za duhovnosti i ta jedna praznina, ako ju ne popunimo u ovim prethodnim životnim fazama, zapravo sve veća i veća. I da ljudi koji dolaze na krapanj, koji dolaze u Kursilje u toj dobi, zapravo dođu sa jednom velikom prazninom. Evo, tu bi možda, tako sam ja došla, ostvarena u ovom području obrazovanja, zaposlenja. Međutim, znala sam nekako, bila sam svjesna da da životna sreća ne dolazi iz tog uspjeha, ne dolazi iz materijalnog, nego zapravo tražila sam nešto više. Tako da mislim da ljudi dolaze svjesni toga. No, naravno, jer makar se pređu neke granice, ostvare se neki uspjesi, kao što si rekla Zrinka, čovjek traži više. On traži istinski susret sa Gospodinom, traži način na koji će donositi plodove u svijetu. Nije to lako i to su zaista vrlo zahtjevne godine kada se mora odgovoriti na važna pitanja o sebi samome i o drugome i o Bogu. A upravo nas tu Kursiljo susrećem. Antonija, bi li ti dodala nešto? Pa Kursiljo stvari tako nekako ušeta u moj život.
baš te godine sam završila fakultet i rekla sam, Bože, ti mi složi ljeto, ti ga planiraj. I to ljeto sam razlučivala o pozivu, dakle, hoće li to biti redovnički ili putem braka. Bila sam ono, strah, neizvjesnost, opet otvorenost za oba puta. I sam moja prijateljica rekla, hej, jedna cura je odustala, jel bi došla na krapanj za kursilju. I rekao, pa čula sam za to već preko tečaja komunikacije. I ono se rekao sam, može. Nisam se previše ni raspitivala. I tamo sam stvari dobila svoj odgovor. Taj termin su bili na novorođeni iz Botinca i oni su baš imali naglasak na braku. I svi koji su bili zaručeni, njima se to priznalo kao zaručnički tečaj, jer je jedan bračni par je baš vodio i pripreme za brak. I meni to baš puno značilo, ali ja sam nekako bila slijepa tih tjedan dana i vapila sam, Bože, daj ti meni pokaži koji je moj put. I on samo sam osjetila u srcu, pa zar ne vidiš gdje sam te doveo? Bilo je dosta jasno. Pa poprilično jasno. Tako je stvari kursilja ušetao u moj život. I u stvari samo bi još nadodala na Zrinkino iskustvo. Također, 25+, čovjek cijeli život u stvari traga za Bogom i Boga nikada dosta. I baš je prekrasno što Kursiljo nudi program za tu dobnu skupinu koja u stvari nema gornje ograničenje po godinama, jer Boga nikada dosta. Nikad ga ne možemo dovoljno upoznati. I ta čežnja što više upoznajemo Boga, više ga i želimo, nikad ne može stati. I baš mi je drago što Kursiljo nudi program za tu dobnu skupinu. Već si odgovorila na moje sljedeće pitanje, kako si se ti prvi put susrela s Kursiljom. Također spomenuli smo krapanje, evo dragi slušatelji, vjerojatno mnogi među vama znaju. Ako ste pratili emisije o Kursilju, krapanje je jedan otok tišine gdje se svakoga ljeta održavaju Kursiljo tečajevi za različite dobne skupine, od srednjoškolaca, studenata, evo radničke mladeži, što je naša današnja tema, također i do umirovljenika, obitelji i hrvatskih branitelja. Gospodin susreće svakoga u njegovoj situaciji. Bilo bi tužno, evo baš si lijepo rekla Antonija, ako nismo susreli Gospodina kao tinejdžeri ili već u djetinjstvu, onda je prošao vlak, onda je kasno. Nikad nije kasno i lijepo je što Gospodin, evo upravo kroz ovaj program Kursilja, pokazuje da nas uvijek susreće, uvijek nam daje priliku. Zrinka, rekla si da si i ti došla u Kursiljo sa jednom čežnjom za više u odnosu s Bogom. Kako je to izgledalo? Pa ja sam evo za vrijeme svog studiranja prošla sam različite duhovne mjesta. Bila sam na Modravama i bila sam vrlo često u Palmotićevoj na misama mladih i sve mi je to bilo jako lijepo, puno mi je značilo. I jedna prijateljica me pozvala na krapanj 2016. i tad sam bila prvi puta na studentskom terminu. Međutim, to mi je isto bilo lijepo iskustvo, međutim nije se dogodio onako iskren i istinski susret s Gospodinom. On je došao još nešto kasnije jer sam ja bila poprilično tvrdoglava. Tako da sam 2020. zapravo došla ponovno na krapanj nakon 4 godine i tu sam bila na tečaju baš za radničku mladež 25+ i to je bio onako jedan presudan tjedan u mom životu, nakon kojeg je sve u mom životu krenulo zapravo nanovo. I ta jedna i životna radost, mir, taj osjećaj kad ne želiš zapravo otići od tamo, to mnogi ljudi kažu, kako tjedan ide kraju, tako tamo bude lijepo da ono, znaš da se moraš vratiti u svoj stvarni život, ali zapravo to bude stvarno teško. Tako da evo, moj susret sa Kursiljom se dogodio nekoliko puta dok se ja onda nisam odazvala zapravo kao suradnik, kao animator. To se dogodilo odmah nakon toga i tu sam se uključila evo, u školu za animatore i tako 2021. već animirala na tečaju na ljeto. I to je jedan od načina da zadržimo tu milost i tu atmosferu koju smo doživjeli na krapnju, da je onda i pronosimo i da donosimo je zapravo drugima tijekom godine sve ono što smo mi primili, da ne zadržimo samo za sebe. Antonija, kako si ti nekako se više uključila u rad Kursilja?
Što je bilo ono što te potaknulo da onda daruješ sebe drugima da bi doživjeli to isto što si ti doživjela? Pa za početak 2018. kad sam prvi put se susrela s kursiljom te godine, kad sam tražila odgovor na svoj poziv, tad su me već zvali da se odazovem, međutim ja sam se smatrala nedostojnom za to i da nemam što za ponuditi dat, kao hoću, ali kao da nije vrijeme. Ali animatori i rektori su bili jako strpljivi i uporni jer ja sam se vraćala opet na kursilju, na Krapanj. I onda sam se tek nešto kasnije, 2019. odazvala, krenuti u školu animatorstva. I u stvari 2021. sam bila prvi put animator na, baš na Krapnju. A kasnije gdje sam se još više dala, prošle godine kad je bila formacija animatora, kad sam upoznala Zrinku i ona i Iva su mi predstavile kako one imaju mjesečne susrete. I tako su me nježno i blago pozvale, a imala sam jedan talent, to je fotografiranje, koji sam žarko željela negdje dati i služiti Bogu, jer taj talent je od Boga i htjela sam ga dati njemu prvo. One su me tako nježno pozvale gdje sam ja rekla da, a onda su mi pomogle stvari sa svojim potrebama da otkrivam i ostale svoje talente. Evo, tako je to krenulo. Hvala ti, upravo si nam otkrila nešto što nas također zanima, a to je jedan od plodova Krapnja. Toliko toga se tamo dogodi u tom tečaju koji traje 7 dana. Čovjek upozna tolike ljude, zapravo tih 7 dana, kao što je Zrinka lijepo rekla, nije dovoljno vremena da bismo raspakirali sve poklone koje Gospodin ima za nas, da bismo produbili sve odnose s ljudima koje smo tamo susreli. Pa se tako iz tečajeva na Krapnju rodila jedna inicijativa o kojoj će nam Zrinka reći nešto više, a to su mjesečni susreti. Da, pa evo, mi smo te 2021. Negdje u 9. mjesecu, Iva, Krisija i ja, znači moje dvije prijateljice i sestre iz Kursilja, išli smo skupa na branje jabuka, zapravo na inicijativu Velečasnog Andrije. Svaku jesen se idu brati jabuke od kojih se radi sok, koji pijemo svako ljeto na Krapnju. I tako se nekako u toj vožnji u autu ta ideja rodila iz našeg razgovora koji je bio: aha, sad je Krapanje prošao, ljeto je završilo, kako ćemo sad dalje, šta dalje, na koji način zadržati taj duh Kursilja ipak i kroz cijelu godinu. Ljudi koji se ne uključe kao animatori zapravo u ovoj dobnoj skupini nemaju neko mjesto gdje mogu ponovno doći susret se sa ljudima koji su bili s njima na tečaju na Krapnju. I tako smo mi ono doslovno u toj vožnji došla do jako puno ideja kako bi to izgledalo, tko bi vodio te susrete, prijedlozi za svećenike, za teme, za svjedočanstva. I tako smo onda odmah sutradan jako onako uzbuđene to predstavile Velečasnom Andriji, kojim se jako svidjelo. I evo, 2 mjeseca kasnije, u 11. mjesecu, smo imali prvi susret. Prvi susret je bio na Novoj Vesi u crkvi Svetog Ivana Krstitelja. Sve se nekako slagalo. Došli smo gore kod Velečasnog Glasovčića, koji je župnik, i pitala ga jel bi nam on ustupio crkvu da smo mi osmislili te susrete, kako bi oni izgledali, kad bi se događali. On je bio tako radostan, rekao je: joj, ja već nekoliko godina nikako ne mogu na Krapanj, tako mi je drago da je Kursilja došao k meni. I evo, to je jedna starija župa u kojoj su oni zapravo bili jako sretni da mi, evo, mladi dođemo. Naša nekako ideja je zapravo da teme odgovaraju toj dobnoj skupini. Tako prva tema tog prvog susreta je bila kako živjeti obraćanje nakon obraćanja, jer se mnogim ljudima tamo zapravo dogodi nešto, jedno duhovno iskustvo s kojim onda treba sad nastaviti živjeti dalje. Teme smo tako slagali onda zapravo jedno na drugu. Imali smo temu odlučivanja, razlučivanja. Uvijek se potrudimo dovesti jedan bračni par koji onda svjedoči svoj odnos. Jako prisutna tema u toj dobnoj skupini je samaštvo. Puno ljudi su samci i evo, voljeli bi upoznat nekog. Tako da nekako trudimo se zapravo sve te teme koje tu skupinu muče na neki način evo doći
pomoći im da oni dođu do svojih odgovora. Imali smo stvarno divne svećenike, divne laike, svaki puta uspijemo evo dovesti i još jednog dodatnog svećenika koji bude na raspolaganju za ispovjed, za razgovor. Nakon susreta budu druženja i evo, stvarno mislim da su plodovi brojni. Zrinka, kako točno izgleda jedan od tih susreta za mlade, kakva je struktura i primjećujete li neke plodove? Naši susreti se odvijaju jednom mjesečno, najčešće subotom. To je nekako dan koji najviše odgovara ovoj dobnoj skupini. I svaki susret započinje sa svetom misom. Potom slijedi nagovor svećenika ili svjedočanstvo laika, ovisi o temi. I zatim nastavljamo sa animiranim klanjanjem i potom slijedi druženje, obično u dvorištu crkve, ovisi gdje smo i na kojoj lokaciji. Za vrijeme cijelog susreta je moguće otići na sakrament svete ispovjedi i evo, rekla bih da su se susreti dosta mijenjali i evoluirali i mi skupa s njima. Krenuli smo u prvoj sezoni, bili smo u crkvi na Novoj Vesi, kako sam već spomenula, a u ovoj prethodnoj sezoni smo mijenjali zapravo župe po Zagrebu. To smo napravili zato što je crkva na Novoj Vesi išla u obnovu i onda smo ove godine bili u različitim župama i zapravo svaki naš susret je bio i kao jedna mala duhovna obnova za tu župu. Zato što mi preuzmemo župnu misu, uvijek bude jako puno župljana, bude tu svih dobnih skupina, evo od krizmenika do bakica koje su svakodnevno na misi. Plodovi su različiti, evo do mene su neki došli, recimo jedan bračni par je sasvim slučajno šetao gradom i baš odlučio svratiti na misu kad je bio naš susret. Taj dan je baš velečasni Andrija vodio susret i nakon toga bili su oduševljeni, prvi put su čuli za Kursiljo, prijavili se odmah na Krapanj za obiteljski termin i tako, evo, to je jedan primjer. Neki ljudi, neki mladi u ispovjedi su pronašli svoje duhovno vodstvo, poznali se možda sa nekim novim prijateljem ili partnerom i tako, evo, plodovi su zapravo mnogobrojni, do nas ih ne dolazi puno, ali to tako treba biti. Ne sumnjamo, budući da Kursiljo ima mnoge plodove, a evo ovo jednostavno nekako smisleno se nadovezuje i sviđa mi se što Gospodin kada da neki poticaj, kao da je već bio pripremljen teren, evo vidimo to i u reakciji župnika, kao što je Zrinka rekla. Sjećam se da sam razgovarala sa Ivom i Krisijom, ovom prilikom puno pozdravljamo Ivu Radoš i Krisiju Štulić, nadamo se da slušaju ovu emisiju, a također i da su među vama slušatelji i mnogi koji su sudjelovali na ovim susretima i mogu i sami posvjedočiti da je to jedno divno iskustvo, jedno potrebno iskustvo, da ne bi tih tjedan dana na Krapnju bio nekakav kraj, neko izolirano iskustvo i što onda sad s time, što sa ljudima koje smo tamo upoznali, što sa poticajima koje smo dobili, a evo spomenula je Zrinka, što ako smo doživjeli obraćenje, to je događaj koji mijenja cijeli život, kako kasnije živjeti, najčešće možemo najljepše vidjeti kroz odnose s ljudima koji su u istoj situaciji kao mi, u istoj dobnoj skupini, nose se sa istim izazovima, teškoćama, sa istim pitanjima. Pa evo, možda neki od vas već osjećaju poticaje, ako nisu, pridružiti se mjesečnim susretima Kursiljaša u Zagrebu. O tome kada će se odvijati saznat ćemo nešto kasnije u današnjoj emisiji. Evo, dragi slušatelji, pratite Da radost vaša bude potpuna. Ovo je emisija u kojoj govorimo o malom tečaju radosnog kršćanstva, a to je Kursiljo. U Hrvatskoj prisutan već 50 godina. Evo, upravo će proslaviti 50. obljetnicu, a kao što evo, pokazuje sam simbol Kursilja, to je jedna riba šarenih boja. Često se kaže da Kursiljo ima mnogo boja, odnosno on pokazuje ono bogatstvo crkve, bogatstvo ljudskosti i pokazuje bogatstvo Gospodina koji svakome pristupa u njegovoj životnoj situaciji, sa njegovim pitanjima, njegovim potrebama, svakome pristupa jedinstveno. Kao što su lijepo rekla Zrinka i Antonija i u razgovoru koji smo imali prije ove emisije, svaki Kursiljo tečaj također je
jedinstven, unikatan. A o tome kako izgleda saznat ćemo više u drugom dijelu naše emisije. Za sad vas ostavljamo uz jednu lijepu pjesmu, a ja vas pozdravljam, hvaljen Isus i Marija. Dragi slušatelji, dobro nam došli u emisiju. Drugi dio emisije Da radost vaša bude potpuna. Govorimo o Kursilju, malom tečaju radosnog kršćanstva, a naša današnja posebna tema su Kursiljo tečajevi i program koji Kursiljo nudi za radničku mladež, odnosno mlade iznad 25 godina koji se suočavaju sa velikim životnim pitanjima, izazovima i traže mjesto gdje će susresti slične sebi i naravno gdje će moći susresti gospodina, a Kursiljo im to nudi. Moje ime je Petra Čurlin, a danas su sa mnom u studiju Radio Marije dvije suradnice Kursilja koje posebno daruju svoje vrijeme i svoj žar upravo za susrete radničke mladeži u Kursilju, a to su Zrinka Radoš i Antonija Miloš. Još jednom lijepi pozdrav i hvala što ste s nama. Hvala i vama. Hvala. Evo, čuli smo, dragi slušatelji, nešto u prvome dijelu emisije o tome što Kursiljo jest, koje su potrebe ove dobne skupine o kojoj govorimo danas. Evo, i Zrinka i Antonija su nam posvjedočile o svom iskustvu Krapnja i kako tamo čovjek doživi nešto što onda želi nositi sa sobom cijele godine i ne zadržati za sebe, nego i darovati drugima. Pa su se tako rodili i mjesečni susreti koji se događaju u Zagrebu i gdje se evo, mogu ponovo okupiti svi oni koji su se upoznali na Krapnju i nositi nekako jedni druge na svom daljnjem putu vjerničkog života. Tu naravno veliku ulogu igraju i svećenici, kao što je Zrinka rekla, koji prate te mlade, koje im pružuju mogućnost za sakramente, za savjetovanje, duhovne razgovore. U svakom slučaju,
Plodovi kursilja su jako, jako brojni. Mislim da će mnogi to posvjedočiti, a evo čuli smo i od Zrinke kako je to kad gospodin posadi neko sjeme nadahnuća, onda treba nešto i učiniti s time. A naravno tu gospodin daje milost da tako i bude. Zrinka i Antonija, imam jedno pitanje. Spomenuli smo da postoje različiti duhovni sadržaj. Evo, Bogu hvala, kod nas u Hrvatskoj nude se različite duhovne obnove, kampovi, pogotovo ljeti, razni sadržaj. Po čemu je kursiljo poseban? Po čemu se kursiljo, ljetni tečajevi, evo za mlade, starije od 25 godina, razlikuju od nekih drugih duhovnih obnova i kampova? Pa, bila sam na više kampova, ali svaki kamp je stvarno jedinstven za sebe i nudi svoj sadržaj. Kursiljo koji me zadržao kod sebe je što sam tu otkrila uistinu svoju sliku, tko sam ja, da sam dijete Božje. I baš kroz kursiljo sam u stvari upoznavala više sebe, što je to Bog želio sa mnom, dakle od samog životnog poziva, pa do toga što ću ja raditi, to jest koji su to talenti koje mi je on dao, gdje me on želi, kako ja mogu u stvari biti radosna, a radosan je čovjek tek kada čini ono u čemu je on dobar, a usput može dati zajednici u kojoj je. Tako sam otkrivala više svoje talente i to baš kroz susrete na Krapnju sa ljudima. I kasnije sam, u stvari to su bili kao neki biseri. Te riječi od tih ljudi su mi baš jako zazvonile, mijenjale su nešto u meni. A kasnije Bog stavljao na put, ja sam rekla svoje da, ok Bože, ako je to tvoj put, možeš li mi ti pomoći da ja to ostvarim? Mene to raduje, pomisao na takve stvari da to činim. I kao što sam već spomenula, dakle, jedan od tih bisera je fotografiranje. To su biseri koji su kao da su prije toga stajali ispod tepiha. Kao da sam se popikavala preko tog tepiha kad bi prolazila. Ako sam bila bosa, žuljali su me onako. To je nešto što mi nije dalo mira. I stvari, otkrila sam to nije nešto što me smeta, već nešto što trebam izvaditi, obrisati prašinu, staviti oko vrata i nositi. Dakle, to je nešto što drugi trebaju vidjeti. To je nešto što čime me Bog šalje u ovaj svijet, čime mogu donijeti Boga. I baš kroz te talente uživam i želim biti toliko malena, ne želim biti ja tu, želim baš onako, Bože, ono što želiš da čuju drugi, što da radim, daj, evo me, posluže se sa mnom, evo stvarno ti želim biti sluga, želim biti tebi potpuno ovisna i činiti ono što ti želiš da ja činim u ovom svijetu. Tako mi stvari kursilja pomogao da pronađem sebe. Znači baš te talente koji su možda bili zaboravljeni si otkrila kroz kursilju. Upravo tako. Stvari mi je kursilja pomogao da maknem prašinu s njih i baš njih krenem koristiti. Uistinu sam zahvalna Zrinki i na tom pozivu. Kad su me pozvale prvo fotografija, pa sam ona rekla pa čuj, trebalo bi napisati poziv. Možeš li napisati osvrt? I tako malo po malo, u stvari to su sve bili ti biseri koje nisam koristila. I neizmjerno im hvala što su one, to što su osjetile, možda primijetile ili imale potrebu, baš zatražile mene. I nisam uopće znala da tako nešto mogu toliko dati i to je samo išlo. Uvijek sam se voljela pomoliti, ok, Bože, vodi me duša, sveti, čini ti. I stvari, osjećam se tako maleno, tako nebitno i to mi je bilo divno. U stvari vidjela sam odjeke i divno mi što nigdje ne piše da sam to ja, već onako, Bože, ti vodiš kursiljo, vodi ga i dalje. Želim biti jedan taj kotačić. Hvala ti, Antonija, na svjedočanstvu. Evo, dragi slušatelji, kad čujete jedan ovako radostan glas, jedne duše koja ide prema gospodinu, onda znamo da je to upravo ono što želimo poželjeti svakoj sestri, svakome bratu koji se traže, a svi se tražimo na ovaj ili onaj način, što god smo do sada u životu ostvarili, evo kao što je Zrinka rekla, gospodina nikad dosta u našem životu. Uvijek idemo prema punini odnosa s njime i hvala Bogu što je kursiljo jedan od putova kojima možemo to ostvariti. Rekla bih da kursiljo zaista pruža jedan prekrasno strukturiran i smislen način da čovjek upoznaje samoga sebe i otkrije svoje mjesto u crkvi i svoje mjesto u svijetu. Zrinka, kako bi ti to opisala?
Pa evo i ova emisija se zove Da vaša radost bude potpuna. Rekla bi da je upravo radost jedna od glavnih karizme Kursilja i da je to ono što je mene jako privuklo, puno ljudi je upravo to komentiralo. Evo ta radost, osmijes i animatora koji dočekaju novu ekipu koja dolazi u subotu popodne na krapanj onako sa upitnicima, sa nekim strahom, i onda te taj osmijeh uvijek razoruža. Zajedništvo među animatorima, zajedništvo u malim grupama u kojima radimo, u kojima smo podijeljeni cijeli tjedan. Evo, to su nekako stvari koje možda najviše ostanu, one neke najjednostavnije. To zajedništvo kad poslužujemo doručak drugima ili poslije zajedno peremo suđe, poslije toga, tako neke malo onako životne stvari, rekla bi da su one posebne i drugačije. Evo, imamo jedan veliki problem u ovoj emisiji, dragi slušatelji, a to je da ćemo vam teško bilo kakvim riječima približiti kako je zapravo izgleda iskustvo Kursiljo susreta na krapnju. To morate doživjeti i želimo vam da to doživite ako niste. Ako jeste, evo, čuli smo iz Rinke, je trebalo nekoliko susreta, nekoliko ljeta da zaista doživi taj pravi istinski susret sa Gospodinom. On je uvijek strpljiv s nama. Budimo i mi strpljivi sami sa sobom. Pa želimo svakome od vas da doživi Kursiljo i naravno da doživi Gospodina onako istinski. Čuli smo puno toga, evo, od malih osobnih iskustava, od osobnog puta otkrivanja talenata što nam je Antonija lijepo posvjedočila, do toga koji su plodovi bili, kao što su ovi susreti mjesečni koji se događaju u Zagrebu. Međutim, htjeli bismo vam barem malo dočarati kako uopće izgleda jedan ljetni tečaj Kursiljo za radničku mladež, konkretno na Krapnju. Kao što smo rekli, Krapanj je otok gdje se već 50 godina, zapravo gotovo 50 godina, puno godina, znači velečasni Vrane, odvijaju susreti Kursiljo tečajevi. Kako to izgleda? Čuli smo u prošlim emisijama kako izgleda za obitelji, kako izgleda za branitelje, ali svaki tečaj je poseban i jedinstven. Evo, Zrinka, bi li nam mogla opisati, barem otprilike, strukturu jednoga tečaja i naravno sve ono što ga čini posebnim? Da, kao što smo mi pričale, svaki tečaj je poseban i unikatan jer je druga ekipa animatora i sudionika. Tako da, evo, za mene je svaki moj krapanj bio poseban. Ono što je zajedničko je da traje tjedan dana, traje od subote do subote, i kroz njega prolazimo kroz Kursiljo nit koja je uvijek ista, ali se prilagođava uzrastu. Tako da krećemo sa temama traganja za vrijednosti, pa nastavljamo sa time kako je kršćanski život drugačiji, svojim mjestom u crkvi. Na terminima za radničku mladež i studente se uvijek pričaju o temi prevržne čistoće, zatim produbljivanje svog odnosa sa Gospodinom, onda neke zapreke koje smo naišli na putu i kako smo upravo po njima izgradili svoju kralježnicu, i na kraju tema apostolata, odnosno kako sada dalje, kako ćemo sada nastaviti i pronaći svoje mjesto u svijetu nakon svega onog što doživimo na Kursiljo tečaju. Tako da, evo, ta nit zapravo uvijek tu, uvijek je ista. Ono što je specifično možda za termin radničke mladeži je, kako je nama velečasni Andrija rekao na početku, na jednom sastanku prije nego što su sudionici stigli, rekao nam je ovo je tečaj racionalnosti. To su ljudi onako zreli i odrasli koji dođu uvijek u svojoj glavi, i rekao nam je da je naš glavni zadatak njima pomoć da se spuste iz glave, iz svog razuma u srce. I evo, to je onda nešto što se kroz te teme, kroz razgovore, kroz male grupe, kroz ispovjed, molitve, mise, sve one popratne aktivnosti, bude tu jako puno sporta, kupanja, kava, razgovora u slobodno vrijeme, onda zapravo događa kroz cijeli tjedan.
Spominjali smo Kursilja niti u prethodnim emisijama. Evo, dragi slušatelji, vjerojatno se sjećate. Rekla bih da je to jedna od stvari koje su specifične za Kursiljo. Taj niz tema koje drže laici i svećenici. One se isprepliču, dakle, laičke i svećeničke teme, a vode od onog temeljnog pitanja tko sam ja do ostvarenja nekako našeg kršćanskog i osobnog života u bilo kojem pozivu kojim nas Gospodin zove, pa se kroz njih smisleno putuje tijekom tih 7 dana, a u izvornom Kursiljo tečaju tijekom 3 dana. I evo, to je zaista nešto putovanje koje svatko prolazi sam, odnosno svatko odgovara na pitanja za sebe. Međutim, evo, to će nam iz Rinka Antonija nešto više reći, a mogu i osobno posvjedočiti ono što je mene oduševilo u Kursilju, to su osobna svjedočanstva. Tu sam se prvi put najviše susrela s time koliko je moćna osobna životna priča. To nije nešto što je netko naučio, što vam sada predaje kao neko predavanje, nego zaista ono što je netko doživio, kako je Gospodin djelovao u njihovom životu. Koja god tema bila, bilo traganje za vrijednošću ili čistoća ili apostolat, najmoćnije je čuti što se zaista dogodilo u nečijem životu, kako se Gospodin proslavio u njima osobno. Evo, Antonija, rekla si, ti se baviš fotografijom. Koji su to neki mali detalji što bi ti izdvojila, evo, kao fotke sa jednog tečaja? Možeš izabrati i neki na kojem si ti osobno sudjelovala. S ovim si me u stvari podsjetila zašto se možda Kursilja, to jest zašto se odvoja od ostalih kampova. Ja bih prvo rekla baš zbog tog svjedočanstva, gdje sam u stvari primijetila ti ljudi toliko se razgole, toliko ti iskreno pričaju svoj autentični život, da ti kad ti netko uistinu da mesa, to njega vjerojatno boli, jer boli se razgoliti, reći nešto više o sebi, možda što ne kažeš i prijateljima, a u stvari nahraniš onoga koji te sluša. I on shvatiš da smo svi mi ljudi, da smo u sličnim situacijama i da u stvari postoji izlaz iz toga, jer oni drugi nas vole lagati da ne postoji izlaz i da si sam i da ti niko ne može pomoći. To isto, hvala ti, podsjetila si me zašto je Kursiljo poseban. Dakle, tamo sam čula najiskrenije svjedočanstva koja su itekako duboko odjeknula u meni. Hvala tebi, Antonija, što si me podsjetila na važno zajedništvo. Evo, Zrinka, što bi ti dodala, spomenula si različite aktivnosti, tu budu, osim ovih tema koje smo spomenuli, razmatranja svete mise i molitve, a bude naravno i igara, karaoke, a što je već specifično za svaki tečaj. Evo, kao što smo čuli, uvijek je poseban rektor, odnosno voditelj ili voditeljica tečaja, odnosno susreta koji traje tjedan dana, onda je različita ekipa animatora, pa prema tome uvijek su posebne i aktivnosti. Ali ono što je jako važno i što je zajedničko svim terminima, to je rad u grupama i ta povezanost ljudi u grupama. Zrinka, bi li nam rekla nešto više o tome? Pa da, evo, svaki tjedan na Krapen dođe otprilike 100 mladih i onda se zapravo mi podijelimo obično u 11 ili 12 grupa i svaka ta grupa ima svog animatora. Male grupe su onako mjesta od povjerenja i u malim grupama radimo poslije svake teme. Nakon što jedan od animatora ili svećenik izloži temu, posvjedoči svoj život, zapravo nakon toga idemo u grupe i onda u njima razgovaramo. I u tim malim grupama se događaju divne stvari. Ljudi se povežu na poseban način. Pravilo je da ono što se kaže u maloj grupi ostaje samo u maloj grupi. I u principu tu svakoga dotakne nešto drugo. Kako su različiti animatori, donose svoje različite živote i svakoga dotakne na drugi način, nekoga nešto više, nešto manje. I tako zapravo, evo, u tim malim grupama rekla bih da mnogi svjedoče da im je to i najbolji dio i to je baš nešto što je unikatno i posebno za Kursiljo. Iz perspektive animatora bilo mi je prekrasno vidjeti koliko je Gospodin poseban i predivan u svakoj osobi koju ti da
jer zapravo kao animator imaš zadatak u toj male grupi svakoga izvući po nešto, prepoznat šta mu je na srcu, šta mu je potrebno, da li mu je potreban neki poticaj da nešto kaže, da li je to u grupi ili je to jedan na jedan. Netko je možda više nametljiv pa njega treba onako nježno malo reći da ipak priliku i ostalima. Tako da evo, zapravo u toj maloj grupi ona krilatica kursilja, da zapravo Boga susrećemo u drugome, tu dolazi onako do punog izražaja. To smo spominjali u prethodnim epizodama. Naravno da su ljudi, evo možda pogotovo u ovoj dobi kad donose velike životne odluke, željeni su i nekako posložiti svoj život, naći svoje mjesto, dobiti odgovore na pitanja, ali iznad svega ljudi su željeni bliskosti, željeni su odnosa sa Gospodinom i sa drugim ljudima. Pa zato, evo kao što i Zrinka kaže, krilatica kursilja je: tražih sebe i ne nađoh se, tražih Boga i ne nađoh ga, susretog drugoga i tu smo se utroje našli, ja, Bog i drugi. Evo, željeli bismo i vama, dragi slušatelji, pogotovo evo, ako pripadate ovoj dobnoj skupini 25+, koji su nam danas glavna tema, da susretnete drugoga i da susretnete Boga. Možda upravo kroz kursiljo. Ako ste već bili na nekom tečaju, a možda vam Gospodin želi dati još jednu šansu, još jedno poglavlje u priči vašeg života, dok ne otkrijete evo ono što zaista želi za vas, da se dajete radosno, kao što se daju moje današnje gošće Zrinka i Antonija. Vidi se to na njima kada je čovjek negdje gdje treba biti, gdje je radostan, darovati natrag sve ono što je od Gospodina primio. Evo, dragi djevojke, što biste za kraj poručile ovoj našoj ekipi iznad 25 godina, neki poticaj? Možda to je i neko sjećanje na neki susret ili nešto što vam je bilo posebno lijepo, čime biste ih potaknuli da susretnu Gospodina, možda upravo kroz neki kursiljo tečaj. Pa evo, kao animator mogla sam svjedočiti kako u stvari mnogi misle, pa nemam šta za posvjedočiti, ono, moj život je običan, ali u stvari to je čista laž. Bog je svakoga satka u svome krilu, imenom ga zazvao i sve što se dogodilo u njegovom životu nije besmisleno i bezvrijedno i uzaludno, jer stvoren se na sliku Božju i u tebi su mnogi biseri. Dođi na krapanj i otkri ih, susretni drugoga i dobit ćeš puninu. Samo dođi bez očekivanja, jer tek tada si slobodan primiti ono što Bog ti želi dati. Hvala ti, Antonija. Pa da, evo, ja bih zapravo to samo nadopunila da svatko dođe i primi baš ono što mu je potrebno. Evo, bilo to malo ili puno, zapravo primiš onoliko koliko možeš i koliko si spreman. Tada, kako smo već rekli, svaki taj tečaj je poseban i unikatan. Evo, mnogi dolaze da upoznaju nekoga, nebrojene su veze i brakovi nastali upravo na kursilju, na krapnju, evo i moj uključujući. Možda ne pronađeš osobu za sebe, možda pronađeš prijatelje s kojima dijeliš iste vrijednosti koji će ti onda pomoći da još kvalitetnije i bolje živiš to svoje samaštvo dok evo ta osoba ne dođe. Neki razlučuju poziv, neki evo samo dođu onako se duhovno napuniti. Tako da, evo, zapravo je to mjesto susreta gdje svatko dobije ono što mu je potrebno. Dođi i ostani, Gospodin ti nudi čarobne dane i odgovore na tvoja pitanja, a naravno on je uvijek pravi odgovor. Evo, dragi slušatelji, za kraj ove naše emisije čuli ste mnogo toga i kako izgledaju kursiljo tečajevi za radničku mladež na otoku Krapnju po ljeti i kako izgledaju susreti za mlade koji se održavaju svakoga mjeseca u Zagrebu, a jedan su od plodova kursilja.
sigurno vas zanima i gdje pratiti, gdje pronaći informacije, kako se prijaviti. Pa evo, Zrinka, konkretno za susrete svakoga mjeseca, za kursiljiste i druge zainteresirane, gdje se može pronaći više informacija i pratiti kada će biti sljedeći susret? Pa evo, susreti kreću obično na jesen, nekako tamo od 10. mjeseca, a sve informacije će biti na vrijeme na društvenim mrežama Kursilja. Dakle, pratite Kursiljo na Facebooku i Instagramu. Također, Antonija, za prijave na tečajeve na Krapnju, evo, nažalost, za ovu godinu su već popunjeni, ali Bogu hvala, bit će još prilika. Pa gdje se zainteresirani mogu prijaviti da sudjeluju u tečaju preko ljeta? Može se prijaviti preko e-župa, ali također dok čekate sljedeće otvorene prijave koje će biti, dakle, iza Uskrsa, baš na ove susrete za mlade 25+, želimo naglasiti, možete doći svi koji još niste okusili što je to Kursiljo. Dok čekate željno, dođite slobodno na naše mjesečne susrete, rado vas primamo i susretnite sebe i Gospodina ondje. Dakle, od 10. mjeseca, da radost vaša bude potpuna, dođite na mjesečne susrete Kursilja. Rekli smo, od 25 godina nema gornje dobne granice. Mladi smo dok se tako osjećamo, a uostalom nisu važne godine kada putujemo s Gospodinom i prema njemu. Ono što je važno, to je susret. Evo, dragi slušatelji, hvala svima vama koji ste bili s nama u ovoj našoj današnjoj emisiji o malom tečaju radosnog kršćanstva, Kursiljo, da radost vaša bude potpuna. S vama je bila vaša urednica i voditeljica Petra Čurlin i danas su s nama bile dvije suradnice, animatorice Kursilja, Zrinka Radoš i Antonija Miloš. Još jednom hvala što ste podijelile svoju radost služenja s nama. I u tehnici nam je bila Terezija Galić, a mi vas podsjećamo da emisiju o Kursilju možete pratiti na Radio Mariji svakog drugog ponedjeljka u mjesecu u 21 sat. Također, ako propustite uživo, možete pronaći snimku u arhivu emisija Radio Marije i na našem YouTube kanalu. Ostanite nam radosno i puno vas pozdravljamo. Hvaljen Isus i Marija. Da sam posve sama i teško mi te naći dok je kišni dan. Oluja mi razara srce, znam da ću te naći dok mi ime spominje. Kažeš, slijedi me. A ti, ti si ko vatra, goriš u meni, srce ispunjaš. A ja, ja ću za to svakoj tuzi, one koji nas ljubi, ti si. Dani prolaze i ja opet padam, novi dolaze, ti me podižeš. Hey, oči tvoje smisao daju, to je primiti i dati, znati i voljeti. Kažeš, slijedi me.
Isuse.